kako bi plodonosnije navještale svijetu poruku Božjeg milosrđa, sestre će ustrati u molitvi zajednički slaveći Boga, imajući na umu Isusove riječi: bez mene ne možete ništa učiniti. Same će sebe posvećivati Bogu kao žrtvu živu, svetu i Bogu ugodnu. Duhovnost družbe izražava se u povjerenju u Boga i u spremnosti na žrtvu, a sadržana je u zazivu: Isuse, uzdam se u tebe. Ovim će zazivom sestre započeti svaki svoj posao, moleći da ih prožme Božja snaga.